Ovo je Ela. Dok su Elini prijatelji okupirani sportom ili učenjem stranih jezika, ona je od malih nogu bila fascinirana pticama. Jednog je dana srela Mateja, koji je dijelio istu strast prema pticama, i postali su prijatelji. Iako je to i Steli cool, nju više zanimaju ljudska prava. Ona danas zna da se znanost o pticama naziva ornitologija i da je puno kompleksnija stvar od samog promatranja ljepote i slobode ptica. Danas je svjesna da je sloboda ptica ugrožena i da nešto mora napraviti kako bi se ptice i dalje vraćale u njezin i njihov rodni kraj. Ela i Matej su odlučili pokrenuti udrugu za zaštitu ptica. Ela i Matej znaju za pojam civilnog društva, ali nisu sigurni što to točno znači i kako se uključiti. Saznaju da je civilno društvo aktivni dio svakog demokratskog društva, te da uz javni i profitni sektor civilno društvo sudjeluje u izgradnji demokracije, jer potiče okupljanje ljudi za zajedničke ciljeve koji su usmjereni općem dobru. Civilno društvo, to smo mi, građani, kada se samoorganiziramo i djelujemo na rješavanju društvenih problema koji nas muče. Organizacije civilnog društva su udruge, ustanove, zaklade, vjerske zajednice i druge neprofitne nevladine organizacije koji iznose važna pitanja u prostor javne rasprave, financiraju se od svojih članova, donacijama građana, donacijama trgovačkih društava i međunarodnih organizacija, potporama iz nacionalnih javnih izvora, fondova Europske unije i drugih izvora. Ela i Matej su dio civilnog društva. Odlučili su pomoći pticama, ali i očuvanju čitavog ekosustava. Njihova udruga bit će jedna od 50.000 udruga registriranih u Republici Hrvatskoj, koje žele sudjelovati u izgradnji boljeg društva, u suradnji s javnim i profitnim sektorom, te što konkretnije i profesionalnije rješavati probleme u lokalnim zajednicama. Ela i Matej su shvatili da njihova udruga mora imati dobar plan ako će se javljati na natječaje za javna sredstva koja će im omogućiti daljnju provedbu aktivnosti za zaštitu ptica i okoliša. Srećom, ovo je bila samo Elina noćna mora, ali Ela zna da to može biti naša sutrašnjica. Budi aktivna, budi aktivan, budi dio organiziranog civilnog društva.